je do sad bio 6-7 puta poslije. My background is basketball coach and basketball leader. Njegova, da kažem, pozadina je profesija košarkaškog trenera, košarkaškog vođe, inače. But after 50 years, I retired last year. Prošle godine, nakon 50 godina tog rada, je penzionisan. I felt I have done my work, so to say. Osjeća da je učinio svoj posao, da je uradio. But Ferid is a very special person, so he persuaded me to come here. Ali Ferid je posebna osoba, tako da ga je unatoč penzionisanju dovukao. Ferid. Ferid has always project in his mind. Kaže, Ferid uvijek ima neki projekat u svojoj glavi, neku ideju. He's a big friend of me and also a very big enthusiast. That's why I'm quite sure I will be here again. Kaže, on je moj veliki prijatelj, ali isto tako i veliki entuzijasta. I zbog toga sam siguran da ću i ja ponovo dolaziti ovamo do njega. Thank you. Pozivam gospodina Ferida Lukačevića da se u ime kluba, košarkaškog kluba Bosna i Liga Sporta vrati na utakmicu. Što reći načelnik, ja nisam naučio govoriti s ove strane, ja više volim rat. Pozdravio bih sve vas, čestitao dan nezavisnosti, a nisam pozdravio moje divne prijatelje gore, Mahanje. Sad sam se zbunio. Ovo je bilo iskreno. I dirljivo je ovo sve što vi nama priređujete. A poslije 33 sata puta juče i danas 12 saman sati, čovjek se osjeća malo i na umor. Da nije ovih članova upravnog odbora košarkaškog kluba, vjerujte mi da bi davno digao ruke za Donjeg Vakufa. Jer ja sam samo prijatelj danas Donjeg Vakufa. Prije 4 godine stalno govorim, nisam imao nikoga ovdje. Danas mi je drago da imam veliki broj prijatelja. Danas mi je drago da ćemo napokon i tu lopatu jednom vidjeti, što reče Mula. I da ćemo to vratiti i obećavam da ću raditi sve od sebe i dati sve od sebe da košarkaški klub Donjeg Vakufa postigne nešto što bi trebao davno da ima. Hvala. Još jedno da vas zamolim. Molim vas samo jedan aplauz za međunarodnog sudiju. To sam običao samom se. Zahvaljujem se našem Feridu na ovako lijepim riječima. Zahvaljujem se također našem gostu iz Švedske, gospodinu Peleu. Nimalo ne sumnjam u iskrene riječi našeg načelnika, obzirom da je, može se to tako reći, da je naš načelnik sportskog duha sigurno i da će uložiti maksimalne napore da ono što je običao i pretvori u djelo. Ukoliko nema više diskutanata, ja bih da prijeđemo na treću tačku dnevnog reda. Može, idemo. Dobro. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, to je izvještaj o radu upravnog odbora, financijski izvještaj i izvještaj upravnog odbora, nadzornog odbora, pardon. Pozivam gospodina Đevada Mehtića, predsjednika upravnog odbora košarkaškog kluba Donji Vakuf, da podnese financijski izvještaj. Poštovane dame i gospode, uvaženi delegati skupštine, dragi gosti, koristim ponovo priliku da vas skupa sa vama pozdravim i da vam se zahvalim što ste danas sa nama, jer to je po nama znak vaše podrške košarkaškom klubu i sportu uopšte.
Stanje u košarkaškom klubu naravno nije idealno, ali mogu kazati da nije ni loše, obzirom da još nemamo zakon o sportu na nivou Bosne i Hercegovine i da imamo zakon na kantonalnom nivou koji se još ne primjenjuje, barem to mi nismo osjetili, stanje bi sigurno bilo bolje. Iz toga razloga ne možemo biti zadovoljni jer nemamo sistemskog rješenja. Još da nemamo razumijevanje općine na čelu sa načelnikom, sigurno bi situacija bila puno teža. Naravno, članovi upravnog odbora su bili svjesni svih poteškoća, istinski se prihvatili posla kako bi zadržali jedan kontinuitet uspona košarkaškog kluba Donji Vakuf. Upravni odbor je funkcionisao u sastavu: Mehdi Dževad, Hadžomerović Denis, Valjevac Samir, Hadžić Haris, Čauk Salem, Omeragić Mevludin, Abdagić Ernest, Agić Amel i Mehdić Zakarija. Upravni odbor je u 2007. godini održao 15 redovnih i 2 vanredne sjednice. I ono što stalno ističem, pa evo i ovog puta, jeste što košarkaški klub krasi jedan timski rad gdje svaki ima obaveze i odgovornost. To je jednostavna mašina koja ne zna stati, a koju bi još dodao trenera seniorske selekcije gospodina Hođić Suara.